U općini Križ 2016. godinu između ostalog pamtit će po tome što su uspjeli smanjiti deficit proračuna, što znači da je općina na kraju 2016. manje zadužena. Upravo to doprinijeće boljoj likvidnosti kako bi općina mogla krenuti u neke veće investicije. Što se tiče nekakvog rezimea ove 2016. godine, zaista jesam zadovoljan. Prije svega što smo dosta kilometara preasfaltirali, izmijenili smo i neke pokrove na nekim društvenim domovima, odradili niz ulica, dakle sanacije koje su svake godine, dakle u proračunu socijala, kultura, sport, sve išlo svojim tijekom i evo osobno i privatno, dakle puno bolje, lakše dišemo nego što je to bilo prijašnjih godina. Općina Križ i ove godine imala jako dobru suradnju sa Zagrebačkom županijom koja im je pomogla u realizaciji nekih projekata. Od koje smo uspjeli povući značajan iznos sredstava. Mislim da nam je uspješnost negdje otprilike 65% realiziranih, odnosno povučenih sredstava u odnosu na one prijavljene. Dakle, na razne natječaje. U općini Križ ove su godine tako realizirani projekti koji su zasigurno poboljšali kvalitetu života njenih stanovnika. Ja bih istaknuo, dakle, asfaltiranje ulice Vinogradske, školske ulice, sanaciju nogostupa, istaknuo bih značajnu investiciju u Vezišću, dakle, izmjena krova na domu Milke Trnine, dakle, u istoimenom selu. Istaknuo bi dionicu Bunjani 2 km koja je nedavno, dakle, završena, što nam je nada na neki način i kredit, kako ja to zovem, za iduću 2017. godinu. I eto, to su možda nekakve glavne stvari koje smo realizirali. U općini su posebno zadovoljni asfaltiranjem ceste u Bunjanima. Toliko željena županijska dionica koja je zapravo u ovoj prvoj fazi, dakle, asfaltirana u ukupnoj dužini od 2 km. Nastavak radova se očekuje na proljeće s obzirom da je cjelokupna duljina, dakle, te ceste otprilike 4,5 km. Križ je kao i druge lokalne jedinice već odredio svoje razvojne programe za 2017. godinu. Ja bih ovdje istaknuo, dakle, kapitalni projekt izgradnje novog dječjeg vrtića koji nam slijedi, dakle, početkom u prvom kvartalu, dakle, 2017. godine. To je najznačajniji projekat ne samo iduće godine, već i cjelokupnog mog mandata. Istaknuo bih, dakle, mjeru 722 nerazvrstane ceste. Ako ćemo uspjeti prijaviti, dakle, i imati gotove papire vezano za rekonstrukciju Selske ulice u Novosavcu, dakle, ukupne dužine 2 km i 100, gdje bi rekonstruirali kompletnu prometnicu, ali uz prometnicu vezali pješačku stazu, dakle, nogostup. Tu nam je projekcija, dakle, oko otprilike 3 milijuna kuna u samom proračunu, u sklopu toga naravno i odvodnja. U planu su nekakvi društveni domovi, dakle, mala, velika hrastilnica, u planu je paket i nerazvrstanih cesta. Što se tiče, dakle, nekih pojedinih mjesnih odbora koje su trebali ići u ovoj 2016. godini, ali nadam se da ćemo realizirati u 2017. Tu je izgradnja tržnice na malo sa parkirališnim prostorom upravo ovdje u parku u centru Križu i još određeni zahvati i projekti koji su predviđeni proračunom, ali evo, ovo je nekakva glavna odrednica i kostur cijele priče. Sve to uvršteno je i u proračun za 2017. godinu. Proračun je ambiciozni, ne samo zato što dolaze izbori, nego upravo iz ovog razloga što sam uvodno rekao, što nam se otvaraju mogućnosti i za zaduživanje, dakle, drugačije nas tretiraju i banke, drugačije otvaraju nam se i fondovi Europske unije, dakle, i nekakve ostale viši izvori od kojih se postoji mogućnost povlačenja sredstava, ali otvaraju se mogućnosti da iz vlastitih izvora, vlastitim učešćem realiziramo neke investicije i projekte. Dakle, ako govorimo o proračunu za 2017. sa projekcijom 18-19, proračun iznosi nešto malo manje od 44 milijuna kuna, što je u odnosu na, evo, druge izglasane, dakle, izmjene i dopune koje iznose 39, dakle, nešto veći. Proračun je u principu nije nerealan, dakle, on je izvediv i uz malo sposobnosti i malo sreće nadam se da će biti izvršen. Načelnik Magdić na kraju istaknuo da ne bude li nekih većih poremećaja i neplaniranih izdataka, sve zacrtano polako će se i ostvarivati. Time će svi stanovnici općine Križ imati koristi jer će u konačnici imati bolje životne uvjete.